napravite od svoje kuhinje čarobno mjesto za pripremu i serviranje hrane. Kela porculanske zdjela za umake i tjestenine, posude za čajeve, kafu, mlijeko i začine, zatim teglice sa zatvaračima za krekere i pahuljice samo su dio kvalitetno i lijepo dizajniranog pomoćnog posuđa i aksesoara koje imamo za vas. Posjetite naše home deco radnjela Mijakaza u Podgorici i u Radanovićima.